Hrvatska, braćo i sestre, počinju pregovori sa takozvanom Europskom unijom. Za Hrvate i za Hrvatsku to je dan žalosti. Time počinje početak kraja za hrvatski narod. Međutim, začudo naciju je obuzela velika euforija. Evo, čuli smo ovih dana kancelara Ivu kako se veseli i kako je sretan da će ući u povijest hrvatskoga naroda kao čovjek koji je Hrvatsku uveo u Europu. Međutim, to Europa nije. To nije Europa, nego je to jedna judeo-masonska zajednica, tehnobirokratska, koja je smišljena zato da bi ništila i velike i male europske narode. Kad smo čuli da su počeli pregovori, u onom trenutku mogao je neko pomisliti da je uhićen general Gotovina, jer je to godinama bio uvjet. Međutim, sada više nikoga ne zanima uhićenje generala Gotovina u tom trenutku, nego eto, Hrvatska ide u Europu i bez generala Gotovine. Važno je da Herostrat Sanader ulazi u povijest, ući će u fusnotu povijesti kao čovjek koji je definitivno zapečatio sudbinu hrvatskog naroda. Ja to s punom odgovornošću govorim. Svojedobno je Stipica Radić u Hrvatskom saboru opominjao da hrvatski narod ne smije srljati poput gusaka u maglu kada se radilo o onoj prvoj Jugovini. Ovo više nije srljanje gusaka u maglu, nego je ovo srljanje u smrt iz koje se nikada neće povratiti hrvatski narod. Ovo što sada dolazi, to je gore od svega što smo do sada imali. Može se početi sa trivialnim primjerima. Morat će nam mjeriti veličinu jaja, veličinu krastavaca. Sve će poskupjeti, poljodjeljstvo će propasti. Ono poljodjeljstvo koje smo mogli uzdići na viši rang da bi se u Hrvatskoj proizvodila zdrava hrana, da bi u Hrvatskoj zaživila ideja onoga zdravoga, zelenoga. Sada ćemo uvažati smeće, uvažat ćemo otrov za skupe novce. Ne samo to, dobit ćemo zakone protivne hrvatskom interesu, dobit ćemo ono što ja zovem Lex Šeks, jer će ga Šeks potpisati. Lex Šeks koji će svakoga Hrvata inkriminirati i svakoga procesuirati koji se bude usudio reći jednu riječ protiv laži pobjednika Drugoga svjetskog rata. A takvi zakoni postoje diljem Europe. Nećemo moći više slobodno ni pisati ni misliti. Ne samo to. Po svemu sudeći, to je moja procjena, Hrvatska ulazi u Europu skupa sa Srbijom u paketu. Zapadni Balkan i ono malo istočnog Balkana, bez Slovenije plus Albanija. Toga trenutka više neće biti granice između Hrvatske i Srbije, a koje su konzekvence svatko može za sebe sam zaključiti i daleko bi nas odvelo to sada razmatrati. To će biti srpska Hrvatska više nego što je ikada bila. Ja sad ne vidim što bi se tu razumnije moglo reći, nego da mi dopustite ukratko prezentirati ono što je nova hrvatska desnica prije 5 godina u svome letku, u svome tekstu Idemo u Europu poručila hrvatskom narodu da bi ga opomenula da ne srlja kao guska u maglu, da ne srlja kao guska u smrt. Evo, kratko ću pročitati. Ovako je glasilo: hrvatski narode, hoćeš li da Hrvatska postane dio tehnobirokratske masonske Europe pod komandom Sjedinjenih Američkih Država? Hoćeš li nad Hrvatskom diktaturu globalističke, centralističke, totalitarne Europske unije koja ništi sve razlike država i naroda? Hoćeš li da se s lica zemlje zbrišu državne granice Republike Hrvatske?
Hoćeš li da Hrvatska u europskoj super jugovini izgubi i ostatak suvereniteta koji imala čak pod Titovom velikom Srbijom? Hoćeš li povratak svih preostalih izbjeglih Srba? Hoćeš li da ti domovinu preplave mase egzotičnih stranih radnika iz Azije, Afrike? Hoćeš li da Hrvati pred rastućom nezaposlenošću poduzmu još jedno masovno iseljavanje za boljim životom? Hoćeš li uništenje hrvatskog naroda, njegova jezika, kulture, te samobitnosti i samosvijesti? Hoćeš li da Hrvatska postane eksperimentalni poligon stranih moćnika za uvježbavanje i provjeravanje genocidne multikulti ideologije? Hoćeš li likvidaciju Hrvatske vojske i njezino uključivanje u međunarodne snage? Hoćeš li da Hrvatska preuzme obvezu sudjelovanja u tuđim ratovima? Hoćeš li da Europska unija poništava rezultate hrvatskih izbora ako bi na njima pobijedile državotvorne hrvatske stranke? Hoćeš li da ti Europska unija nameće zakone? Hoćeš li da u Hrvatskoj bude zabranjeno slaviti svoju povijest i svoje junake, te učiti o njima u školi? Hoćeš li da te za izrečenu ili napisanu istinu o Drugom svjetskom ratu agenti eurodespocije mogu osuditi na zatvorsku kaznu do 5 godina kao u Njemačkoj? Hoćeš li da Republici Hrvatskoj bude zabranjeno voditi nezavisnu vanjsku politiku? Hoćeš li da Hrvatskoj bude nemoguće surađivati sa zemljama vlastita odabira u skladu s nacionalnim probitkom? Hoćeš li potpunu rasprodaju svoje domovine bijelosvjetskim judeo-masonskim kapitalistima? Hoćeš li kolaps hrvatskog poljodjelstva i gospodarstva pod teretom povlaštenih, konkurentnih inozemnih proizvoda i potpuno osiromašenje koje ćete do kraja izručiti na milost i nemilost svjetskim kapitalističkim moćnicima? Hoćeš li onečišćenje jedne od rijetkih europskih oaza nedirnutog okoliša, kakvu predstavlja tvoja i moja i naša Hrvatska domovina? Hoćeš li uništenje hrvatskog Jadrana za račun tuđinskih turoperatora i industrijskih kriminalaca? Hoćeš li da tvoja krvlju junačkih ratnika natopljena Hrvatska postane odlagalište za nuklearni otpad zlikovačkih velesila? Hoćeš li da hrvatsko tržište preplavi bezvrijedno i otrovno inozemno smeće koje na zapadu nije dopušteno ni za prehranu životinja? Hoćeš li kravlje ludilo, slinavku, sidu ili kopnicu? Hoćeš li da tvoju nacionalnu monetu kunu zamijeni kozmopolitski, tuđinski euro? Hoćeš li da Hrvatska postane veliki bordel s neograničenim cvjetanjem prostitucije i pornografije? Hoćeš li da u Hrvatskoj postanu legalni homoseksualni, a potom i ljudsko-životinski brakovi? Hoćeš li da se ponište rezultati junačkog i krvavog Domovinskog rata? Hoćeš li, kako bi ispunio uvjete za konačno ropstvo u Europskoj uniji, pristati na ponižavajuće i samoubilačko pridruživanje Zapadnom Balkanu, Jugoslaviji broj 3? Hoćeš li da se ukine država Hrvatska, za koju su se borili svi hrvatski povijesni naraštaji sve do danas? Ako sve to hoćeš, hrvatski narode, tada posrljaj u Europu slijepo i bezglavo. Nećeš li pak sve ovo, tada se usprotivi. Tada odluči uzeti svoju sudbinu još jednom u svoje ruke. Digni odlučno svoj glas protiv svih onih koji ti snuju propast, a da te nisu ni pitali jesi li s njom suglasan, a još manje su ti predočili sve pogibli koje te čekaju u nametnutim nam integracijama. Ne dopusti da ti neprijatelj nameće rješenja o kojima ne smiješ razmišljati. Ne daj da te ponovno pretvaraju u maloumnu rulju bez prava na vlastiti stav i na izbor vlastite nacionalne budućnosti.
Nećeš li dakle sve ovo, daj otkaz i postavi branu onima koji te žele uništiti. Razularenim izdajicama hrvatske nacije, marionetama svjetske nadvlade, petokolonašima Europske unije. Ne zaboravi da europska integracija nije tvoj neotklonjivi usud. Ne postoji nikakva kozmička nužnost koja bi te mogla natjerati da propadneš ako ti to sam ne želiš. Europa je puna naroda koji se nisu pridružili zajednici nacionalne smrti i zato žive. Nisu usamljeni ni izolirani. Surađuju s kim god hoće na svoju dobrobit, u svome interesu. Europa je puna i naroda koji su svjesni svih šteta i pogibli, velikih i malih naroda, što su ih snašle pridruživanjem ovoj lažnoj, nenarodnoj, lažnoj pseudo-Europi i samo traže trenutak i način kako bi, dok još nije kasno, toj i takvoj Europi okrenuli leđa. Jer može se bez ove takozvane Europe, ovo nije Europa, dapače, za narode koji žele uščuvati svoj identitet i suverenitet i zaštititi se od materijalnog i moralnog otrova, što mu dolazi od zapadnjačke dekadencije, to usprotiviti se takvoj Europi, to je imperativ. Hrvatski se politikanti i politički pajaci tuže da nas Europa neće, da smo odveć desno, kako oni kažu, kako bismo udovoljili njezinim zahtjevnim kriterijima. Napokon da će proces takozvanog pridruživanja potrajati vrlo dugo. Sve su to okolnosti povoljne za hrvatski nacionalni spas, ali se ne treba samo na njih osloniti. Srljanju u eurointegracije treba sada, treba s mjesta, treba uvijek izreći jednoglasno ne. I treba poduzeti sve da nas ono ne snađe. Hrvatska je uvijek bila Europa, naravno da je bila. Ona je to i sada. Nema Europe bez Hrvatske, nema Hrvatske bez Europe, ponavlja se stalno. Međutim, hrvatski je interes surađivati sa svim europskim državama samo suvereno, a ne kao rob. Europsko će ujedinjenje doći za Hrvatsku na dnevni red tek onda kada zaživi koncept Europe potpuno suverenih, samostalnih, slobodnih, nezavisnih nacionalnih država. Dolje masonska, nenarodna super Europa. Živjela Europa nacija. Živjela slobodna, suverena, nezavisna država Hrvatska. Za dom spremni.